U 56. broju zastave 750 dolazi donji dio nadzorne ploče. Ovo sam provrtio, ima dosta fotografija. I ovo je prvi broj u kojem nema ništa o povijesti ili natpisima o nekim vozilima i tako dalje. Znači, samo se radi o sastavljanju ovog broja. Ovo su dijelovi i možemo krenuti sa sastavljanjem. U drugom dijelu 56. broja idemo na sastavljanje. Ovaj dio uzmemo ovako i ovaj bi trebao ići ovako. Ne, krivo. Ovaj. Znači ovako. To približim. Tu. Jedan CT vijak. Morat ću uzeti manji križni odvijač. Evo ga tako. Osjećajno koliko ide, to je to. Nadalje uzmemo ovaj kabel sa konektorom koji smo dobili u ovom broju. Ovo zarotiramo i umetnemo ovdje u utar unutra. Evo, izgleda tako. Nakon toga uzmemo ovaj dio. On bi trebao ići ovako. Evo ga. Tako da pritisne ovaj konektor gore da nigdje ne ide, a također je u ovim utorima ovdje. Da vidimo koji vijak ide. IP vijak. Ne, pogrešni ovaj od prije. Malo je nezgodno to držati. Pogoditi s prve. To bi trebalo biti to. Klik se čuje. Tako. Nakon njega ide ovaj prekidač. I nakon njega ide ovaj dio. Ovdje je rupa.
gdje ovaj utar mora sjest, a druga služi za vijak. Znači to kad sjedne ovako, zarotiramo i s druge strane ide također IP vijak. Trebalo bi to. Evo ga tako. Nakon toga nam je potreban dio od prošle puta. Ova komandna ploča ili kokpit. Na njega ide ova ukrasna lajsna. Strano ide ovako. To je to. I pripašemo ovaj dio koji smo sada sastavili. Evo ga. To bi trebalo biti to. Izgleda tako. Sada vidimo s kojim to vicima ide. AP vici. Tri vika. Dobro gledajte u koje rupe ide jer su blizu jedna i druga da ne bi ovoga ušrafili u krivu. Tako. Evo malo da pričvrstim još osjećajno koliko ide. Evo ga, ovo sad izgleda ovako. Nakon toga nam je potrebna ona pregradna, prednja pregrada. Evo je, zarotiramo je ovako. I na nju sad trebamo instalirati ovu ploču. Samo da prvo vidim gdje idu ove žice sve. Trebale bi ići gore. Sad se to sve nešto malo popetljalo. Evo ga, pogledao sam kako treba ići. Znači, potrebna su nam dva JM vika. I na ove tu izbočine idu ova dva. Evo, pričvrstite koliko ide. Evo, ovaj dio mi je ispao, vratit ću ga nazad. Samo moram u jednom od prošlih brojeva vidjeti gdje to ide. Aha, evo ga ovdje. To je crijevo za
tekućinu za staklo. Evo, to bi bilo to u ovom 55. broju, odnosno 56. broju. Gledamo se dalje.